Ključ je u HDSSB-ovom stranačkom statutu, kaže ustavnopravni stručnjak Mato Palić. Premda i sam član HDSSB-a, Palić ističe kako statut tumači isključivo s pravne strane. A u njemu, kaže, jasno piše da sjednicu glavnog odbora može sazvati i voditi predsjednik glavnog odbora na svoju inicijativu kada to zatraži predsjedništvo stranke, izvršni odbor ili najmanje trećina članova glavnog odbora. Obzirom da u trenutnoj situaciji predsjednica glavnog odbora to ne može učiniti jer je isključena iz stranke, pa nema nikakvih prava i obveza kao član stranke, to može učiniti netko od potpredsjednika, ali temeljem ovlasti koju na tu osobu prenese predsjednik stranke, predsjednik glavnog odbora. Obzirom da nemamo formalno predsjednika glavnog odbora, niko ne može ovlastiti jednoga od potpredsjednika da sazove sjednicu, da predloži dnevni red i da nazočne članove glavnog odbora pita na koji način se očituje o svakoj od predloženih točaka dnevnog reda. Laički rečeno, dok se ne izabere novi predsjednik glavnog odbora, a što ne isključuje mogućnosti povratka dosadašnje predsjednice Danijele Lovoković u slučaju takvog raspleta eventualnog žalbenog postupka, sjednica koju najavljuju HDSSB-ovi disidenti ne može se održati. Ukoliko se i održi, nema nikakve pravne učinke, ističe profesor Palić. Obzirom da nema formalno nitko mogućnost predložiti dnevni red u ovoj trenutnoj situaciji koja sada jeste, zapravo bilo kakva odluka koja bi se donijela na tom glavnom odboru ne bi imala pravni učinak i eventualni nadzor Ministarstva uprave bi to onda i pokazao, jer to ne bi bilo u skladu sa statutom HDSSB. Što se tiče izbornog sabora, njega, kao što je to i učinjeno, saziva predsjednik stranke, bilo da to od njega traži predsjedništvo, bilo da tako prethodno odluči glavni odbor ili da to traži natpolovičan broj županijskih organizacija HDSSB-a, tvrdi Palić. Glavni odbor prema tome može donijeti odluku o sazivanju, no ne može sazvati sabor. Vulin je pak sabor sazvao na zahtjev predsjedništva stranke, zaključuje Palić.